Pa čini se da je u posljednjih mjeseci zaista uzeo maha, ne samo seksizam na osnovu oblačenja, evo vidjeli smo i gospodina Prkačina što je govorio za sa saborske govornice. I evo slažem se sa kolegicom, ako se to stvari događaju u Saboru, saborskim zastupnicama koje su evo u najvišem predstavničkom tijelu, možete misliti što se događa na nižim razinama na drugim radnim mjestima, kako to žene doživljavaju. Dakle, nije se nikad, evo, ja koliko sam ovdje 2 godine i ono koliko sam pratila prije, evo, točno što je kolegica rekla, nije se nikad dogodilo da ste čuli od neke zastupnice da na isti način se obraća muškom kolegi i da komentira kako mu hlače stoje, je li mu ispadaju, je li, ne znam, kako mu odijelo, kravata namještena ili tako dalje, je li ima viška ili manjka kila. Dakle, nikad ne ide u tom smjeru, već je nekako se pod normalno podrazumijeva ili da se žene gledaju na taj način i komentiraju na taj način. Dakle, evo, zaista bih voljela da Sabor ostane mjesto u kojem ćemo se sukobljavati stavovima, sukobljavati svojim, ne znam, vrijednostima, ideologijama, programima, idejama, projektima, prijedlozima i da budemo jako oštri u tome, u toj komunikaciji, ali ne na ovaj način. Mi smo li zaista onda zavrstili u diskursu Saboru koji je neprihvatljiv, evo, imali smo primjere da se osobe naziva masnima, debelima, nakazama, vidjeli smo ovo jučer, prije 25-30 godina u ovom domu i tako nešto. Točno. Dakle, kad ponestane argumenata, kad ponestane tema o kojima treba pričati, kad ponestane ideja za budućnost ovoga društva, onda se neki zastupnici uhvate se o komentiranja. Dakle, kad se osjećaju nemoćni i što drugo komentirati, argumentirati, onda se uhvate osobnog izgleda. Izgleda je to u posljednjim mjeseci, zato smo reagirali i nadam se na kraju da će to ući i u poslovnik, da se te takve stvari automatski sankcioniraju. Thank you.